Regionalni centar kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu, koji djeluje u sklopu ugostiteljske škole Opatija, organizirao je konferenciju Novi val turizma. Niz stručnjaka govorilo je o trendovima, inovacijama te održivom i zelenom turizmu i ugostiteljstvu. Danas su prisutni ovdje eminentni stručnjaci, svako u svom dijelu posla i djelokruga veznog za turizam i ugostiteljstvo. Izuzetno dobri panelisti, već na samom početku se rasprava zahuktala, svi imaju nešto za reći i svi bi htjeli uvesti neke promjene, one koje su trenutno problemi u turizmu, a znamo i stalno se vraćamo na isto, a to je nedostatak radne snage. I panel rasprava na temu očekivanja i ključni izazovi u turizmu dotakla se velikim dijelom problema nedostatka radne snage u ugostiteljstvu i turizmu. Raspravu je moderirao Krešimir Mikinac. Čuli smo evo da je unutar 500 km može dobiti financijska primanja puta 3 u odnosu na naše, što je veliki ovaj faktor. Nije samo novac u pitanju, ali i ove druge stvari. Evo, gospodin Jug je spominjao o motivaciji, kako motivirati mlade ljude, možda i obrazovanje promijeniti na neki način, što se u sklopu RCK radi jako kvalitetno i ja vjerujem u budućnosti da mi to možemo i da će naš djelatnik ostati ovdje i pružiti kvalitetnu uslugu, jer to je jedini način da mi turistu pružimo nezaboravno iskustvo, jedino ako je taj lokalni čovjek, kroz lokalnu priču. Ivan Jug, trostruki someljerski prvak Hrvatske i suvlasnik zagrebačkog restorana Noel s Michelinovom zvjezdicom, nedostatak radne snage smatra jednim od najvećih izazova. Situacija je sve alarmantnija i sve nam više ljudi odlazi i to u kraćem roku, to se povećava, ja mislim, u postocima, trend je jako visok. Ali, da, neko bi trebao preuzeti odgovornost, donijeti možda neke regulacije, na koji način zadržati naše, jer imamo jako, jako kvalitetne ljude, educirane, u Hrvatskoj se ulaže u edukaciju, ulaže se u mlade konobare, kuhare, slastičare, someljere, samo treba vidjeti na koji način da oni ostanu u Hrvatskoj i da prenesu uspjeh hrvatskog turizma. Još je jednom naglašeno kako je zadovoljan radnik ključ hrvatskog turizma. Svega onog što djeluje na radnike u ugostiteljstvu i turizmu, dotaknula se doktorica Sanja Čižmar, direktorica kompanije specijalizirane za hotelijerstvo i turizam u predavanju Suvremeni trendovi u turizmu. Na primjer, digitalizacija, na koji način digitalizacija djeluje na radnike, kako radnici shvaćaju da li je digitalizacija negativni trend koji ugrožava njihova radna mjesta. Pa smo zaključili temeljem istraživanja da su radnici zapravo vrlo otvoreno kuma i zapravo prihvaćaju digitalizaciju jer vide da im olakšava radne procese i ne boje se da će jačanjem i intenziviranjem tog procesa zamijeniti njih kao ljude u radnim procesima. Jer su li spremni učiti? Je, jako su spremni učiti i zapravo oni traže nova znanja jer su vještine ipak malo drugačije, mijenjaju se vještine koje su danas potrebne u radnom procesu u ugostiteljstvu. Izvanredni profesor Domagoj Bebić otvorio je novu zanimljivu temu, medijska prehrana u 21. stoljeću i njezin utjecaj na inovacije u turizmu. Turisti kada su na destinaciji također traže veliki broj informacija i traže individualno, znači da ih se informira. Znači ne traže više opće informacije kako smo ih zvali, nego on traži, znači bilo da želi voziti bicikl, bilo da želi posjetiti određeni otok ili bilo kakvo drugo iskustvo. On ima svoj način prehrane i mi otprilike ga moramo prepoznati i znati i moramo istrenirati mlađu generaciju za taj nekakav individualan pristup komunikaciji. O inovacijama u turizmu na primjeru Istarske turističke zajednice govorio je Denis Ivošević, dugogodišnji direktor Ureda turističke zajednice Istarske županije. Istra godišnje dobije u prosjeku 5 međunarodnih priznanja, a ključ uspjeha je tvrdi promocija. Mi smo odabrali biti sasvim drukčiji i da nas onda uzimaju kao primjere. A u konkretnom kontekstu kako mi promociju radimo drugčije od ostalih je, volimo raditi strateška partnerstva i to sa svjetski prepoznatljivim brendovima, gdje u principu kada spajate dva premium brenda, recimo jedan je BMW, da ga spomenem, drugi je Istra, dakle mi automatski radimo transmisiju
brenda, odnosno reputacije koje ima BMW prema Istri i obrnuto. Dijelimo iste klijente, dakle odabrali smo target klijentelu koju želimo, a sigurno oni koji voze BMW automobile su klijentela koja je poželjna za nas u Istri i u Hrvatskoj, jasno. I radimo co-branding i co-marketing sa velikim medijskim kućama. Otvorene su tako brojne teme na konferenciji u hotelu Ambasador, razmijenjena su iskustva, te ono najvažnije, povezale su se institucije koje obučavaju ugostiteljsko-turistički kadar, te one u kojima će ti kadrovi kasnije raditi. Konferencija je sufinancirana u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. Godina u sklopu projekta Regionalni centar profesija u turizmu. Ukupna vrijednost projekta iznosi gotovo 7 milijuna 800 tisuća eura.